srca vas pozdravljam, te se pridružujem pozdravima svih ostalih. Cilj je svaku nekretninu staviti u funkciju, u suradnji s lokalnim zajednicama, svakoj dati. Zahvaljujem ministru Cappelliu i direktoru turističke zajednice Hrvatske Staničiću. Upravo ovdje u Splitu, u zgradi Splitsko-dalmatinske županije, u sjedištu naše županije. Preuzima gospodin Srećko Zelić, predsjednik KUD-a. Osnovano 8. ožujka 1967. Pomoć u kući, prenoćište za beskućnike, dijete je djetetu prijatelj, vraćanje osmijeha na lica onih najpotrebitijih.